Pa gledajte, u ovom trenutku nije bio spreman iznašati obranu, ne osjeća se dobro, apsolutno izrazio je svoje žaljenje zbog svega što se dogodilo. Znači ništa nije rekao ili uopće, mislim nije se branio uopće ili? Ne, nije spreman se braniti, jednostavno isključivo izrazio žaljenje, rekao da mu je beskreno žao zbog svega. Ja sam osjećao uopće tog trenutka i te večeri. To mi je teško reći, nismo o tome razgovarali. Što, je li još nešto rekao da, mislim, vama ili ne znam, oko tog automobila ili kako je uopće došlo do te nesreće? Pa gledajte, nismo o tome razgovarali, to će biti, postoje snimke, postoje faza istrage gdje će se utvrditi kroz neka vještačenja, vjerojatno, šta se zaista dogodilo, ali to je preuranjeno da trenutno bilo što govorimo o tome. Ali to je njegov automobil? To je njegov automobil. Kakva je daljna sad procedura? Procedura je takva da će državno odvjetništvo odlučiti o tome da će podnijeti prijedlog za određivanje istražnog zatvora ili ne. To će vjerojatno biti u poslijepodnevnim satima. Po vašem nekakvom iskustvu, što mislite, zbog čega bi mogli tražiti? Pa, po mojem iskustvu bit će vrlo vjerojatno predloženo određivanje istražnog zatvora. Zbog po kojoj osnovi? To mi je teško reći, to je na državnom odvjetništvu. Ali je li to opasnost od ponavljanja djela ili... To je na državnom odvjetništvu, ne mogu to špekulirati. Niti. Dobro, što se tiče svjedoka, imali tu, mislim, tu je veliki broj ljudi bio... Pa gledajte, ne znam, ja ne znam koga on poznaje, koga ne poznaje, koga je policija u ovoj fazi ispitivala u svojstvu svjedoka, zaista to ne znam ništa, jedan koliko pravima i to je onaj minimum kojim ja raspolažem trenutno. Što je samo za kraj, možda njegovo, mislim, bar mi što se tiče mene, njegovo stanje, kako se on osjeća? Mislim, to je prvenstveno mladi dečko 23 godine. On je mlad čovjek, da li se to dogodilo kao danak njegovom iskustvu, teško mi je reći, međutim ono što mogu reći je da se osjeća jako loše, da on je mene manje više pitao šta se dogodilo s tim ljudima, on nije gledao te snimke, on nije bio u mogućnosti to, međutim, apsolutno proživljava sa tim ljudima sve što se dogodilo. Ali zna da su oni u bolnici? Zna, mislim, piše u policiju pravima, o tome smo razgovarali. Imate li kakve informacije o sugo, znači je li njega policija ispitala? Nemam nikakve informacije o tome. Što će vam biti sad najteže u ovoj cijeloj obrani zapravo, s obzirom na njegovo stanje, s obzirom na cijelu ovu situaciju i težinu zapravo... Je li to branjenje neobranjivog? Da. Pa gledajte, tu je situacija da nažalost dogodilo se to što se dogodilo. Treba imati u vidu da se radi o mladom čovjeku koji je, opet kažem, da li zbog nepromišljenosti, da li zbog tog mladenačkog temperamenta došlo do te prometne nezgode. Međutim, on niti je bio pijan, niti je bio drogiran, niti je bio pod utjecajem bilo čega. Vidjet ćemo šta se dogodilo. Hvala.